Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i Misterije Balkan, produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković, naša današnja gošća je Sanja Vlahović, doktor filozofije, astrolog, muzičar. Danas ćemo razgovarati o nekim temama koje su suštinske, o tome šta je smisao života, gde ga pronaći, da li Bog postoji, šta je smrt i kako da se za nju pripremimo. Verujem da će biti zanimljivo i stoga preporučujemo da ostanete uz nas i da čujete ovaj razgovor. Sanja, hvala ti što si ponovo naša gošća. Hvala na pozivu, uvek vrlo rado. Živimo u vremenima gde mnogi ljudi zapravo preispituju sve. Preispituju život, preispituju suštinu postojanja, preispituju da li je ovo ono što su hteli da žive. Šta ti misliš? Dakle, da li su ljudi danas ipak bliži tome da se preispituju i da postavljaju neke teze vezano za život na jedan drugačiji način, više kritički nego pre? I da li su ispali iz uljuljkanosti u kojoj su po mnogima donedavno bili? Pa, mislim, radovala bi me ta vest da se ljudi preispituju. Moguće je da čovjek svakodnevno želi da postavi sebi pitanja o svom postojanju i da ga to brine. Mislim, nadam se da je tako. Ja nešto ipak, baveći se i astrologijom i filozofijom, zaista dobijam interesantne poruke i vidim da se ljudi menjaju, da se menja ta neka svijest i da postoje stvarno i mladi ljudi koji žele da promene, koji žele da postave ozbiljna pitanja i očekuju i odgovore. Mislim da je ipak najvažnije makar baviti se tim pitanjima, pa ćemo vidjeti do kakvog ćemo odgovora doći. Ali ne znam, jesmo se mi uljuljkali u ovom sistemu nekulture, u ovoj propasti, da kažem, civilizaciji, gdje bi trebalo da se desi ta prekretnica. To je neko moje mišljenje. A kada se bude desila, nadam se da će se pokazati ko je ispravno mislio, a ko je pogrešno, jer nije samo potrebno pokazati, mislim, ajde, pokazati interesovanje, to je, ajde da kažem, prva dobra vest, ali to ne znači ići u neke pogrešne ekstreme, ekstremitete sa pitanjima oko religije, oko vere, oko kulture. Ima ljudi koji bi menjali, ali se događa jedan ozbiljno drugi problem, ne žele da sarađuju sa drugima koji isto misle, jer ta nadobudnost, taj egocentrizam će nas koštati dosta u ovoj sredini. Ja sam suočena sa tim da koliko god mogu naići na nekoga koji u mojoj struci ne želi prosto da se povezuje na taj način, želi da nastupa sam, želi da se izjašnjava sama. Kada se čovjek osloni u tom smislu da se osami, onda ne može da se funkcioniše i da se radi. To je normalno da ukoliko želimo istupiti, da menjamo stvari, da se organizujemo. I uvijek govorim da je problem u tome da nema više ljudi mudrih koji će da se spajaju, da se organizuju. To je teško. Rekla bih da ljudi bez ikakvih ideja, bez ikakvih talenata brže dolaze do reči, do javnosti, brže se snalaze, a mi koji nešto želimo, uvijek je to neko prepucavanje ko misli bolje, ko je pametniji, ko je gluplji. Jednostavno vas žele u društvu poniziti ili pokazati da vaše znanje ne vredi ništa, tako da kada naiđem na nekog koji ima slično mišljenje, želi da vas pobije u tom trenutku, umjesto da se organizujemo, da nešto radimo. Ja kažem da organizujem najobičniju tribinu o smrti ili tribinu o Arthuru Schopenhaueru, što je meni želja da se ovdje promeni ta svijest, da ljudi ne moraju da govore ko je to i šta je to, nego da se možda smrt kao tema koja je najvažnija u filozofiji postavi i da imamo kolege koji će izaći da kažu, ne znam, iz perspektive Heideggera, iz perspektive Schopenhauera, antike, kako god, kome je šta blisko, koja disciplina i koji vek i koja civilizacija. Međutim, u tim razgovorima to uvijek propada zato što svako misli da zna najbolje i povlače se iz tog straha da to neće biti gledano, poštovano. I kada se naiđe na taj neki, da kažem, granični period, onda se i odustaje, ali ja ne planiram uopšte u tom smislu da odustajem. Nadam se da ćemo jednog dana biti društvo gdje će moći normalno da se govori o kvalitetu muzike, o filozofiji, o astrologiji. Eto, to su tri veštine, znanja, talenti koje ja posjedujem i meni je to najvažnije. Mislim da, kako sam odrastala, da mi je muzika bila prva i najvažnija. Od 5. godine sviram klavir, to je već dugo vremena. Ja sam neko ko i dalje se divi tim nekim starim albumima, starim pesmama. Za mene i dalje, ne znam, Bach, Jimi Hendrix, B.B. King, Muddy Waters. Ja sam bila na tom bluzu, pa na rock and rollu i tako dalje. I onda dođem do tog, posljednjeg albuma David Bowie, Black Star. Jedan od meni najinteresantnijih. Tako da kopam po toj prošlosti, a također to sudaram sa filozofijom gdje mi je važna etika, estetika, gdje mi je važno pitanje Boga, kulture, smisla, života i smrti. Sad planiram to, ne samo kao doktorat, to je onako školska priča gdje ima nekih svojih ograničenja, ali smrt je važna, temeljna stvar u kojoj treba razmišljati i kojoj treba težiti, jer mislim da sa moje tačke gledišta život je patnja, izlaz iz patnje je smrt i mislim da je smrt radosna vest i zato ja nisam preterano žalosna kad se nekom dogodi smrt. Mislim da je za mene to optimizam, jer za mene je težina životarenje, život sam kao takav. E sad, kakav je izlaz u toku života? Izlazi u tim pojedinačnim stvarima, odnosno da probamo izaći iz patnje time što ćemo pokušati ili da prihvatimo, da se pomirimo sa sudbinom ili da probamo da objasnimo svet, pa onda to možemo preko muzike, filozofije, preko religije. Mislim da nema interesantnijeg pristupa nego preko budizma, koji je bio onako po meni najčistiji, najinteresantniji put i jeste put izlaza iz patnje. Da li su uspjeli da izađu, da li nisu, to lično nije meni, ja ne ulazim religijski, mene kao filozofsko učenje to jako zanima, tako da bih voljela da dođe to vreme. Vidim, mislim, ja sjajno je pitanje i vidim da se ljudi bude i da dolazimo u situaciju da postavljaju ta neka pitanja, ali dalje od toga nisam i dalje primetila i dalje publika želi neku drugu stranu. Ja ne mogu biti nezadovoljna. Što se tiče recimo i moje knjige gdje je obrađen Friedrich Nietzsche, zaista se ljudi javljaju. Opet nije važno dati bilo kome knjigu pa će da je skloni sa strane. Vidim da ima velikog interesovanja, ali nekad su možda bila bolja i drugačija vremena. Kada biste imali književno veče, jako je važno da se neko pripremi, da dođe da diskutuje. Nema više ozbiljne diskusije. Mora da se postavi problem o kome će se diskutovati, a ne prosto da se samo iznosi mišljenje. Vidim da je danas jako važno, da li je to na ovim kanalima alternativnim ili televiziji ili skupu, da je to svaštara gdje svako dođe i priča ono što misli da je nekako najbolje, bez ikakvih argumenata, bez ikakvog smisla, nema to ni neku metodu, nema ni cilj, potpuno ono besmisleno. Tako da nije samo ni u tome suština ja mislim, ja se budim, mora iza toga da postoji neko određeno znanje, iskustvo, potreba da čovjek menja sebe, pa će onda tako i da menja druge. Mi samo želimo menjati sve oko sebe, ali nikako sebe, tako da polazna tačka je ja želim prevazići, ja želim izaći iz patnje, ja želim shvatiti život. Nije ono samo slepa volja, ugađanje svojim potrebama do besvesti, mislim da to nije smisao. I nije smisao u toj nekulturi i u nečemu da se ljudi bude kao neki samo se prozivaju kao neki guruje. Imamo taj neki niži kompleks da ljudi žele ovdje da vladaju. Najpametniji su, najbolji su, najtalentovaniji su. Mislim da to isto ne vodi nikud. Tako da čini mi se da se izgubila granica, izgubio se izbor, izgubio se ukus. Nema ozbiljne diskusije da se dođe do nekog zaključka, nego svako priča šta god misli i to dobijaju neke poene na to. Tako da tako nam je i na univerzitetima, tako nam je i privatno, tako nam je u državnim firmama. Nestručnost je zavladala i amaterizam, to je moje mišljenje. Ajde onda da se pozabavimo nekom temom. Evo, konkretno bih te pitao oko priča postojanja nekih prethodnih civilizacija. Da li mi živimo neku, 7. civilizaciju, 10. 3. 15. 1000. Ili sve od početka kako ide, evo do ovdje smo stigli, kao ta prva generacija ljudskih bića. Šta ti misliš o tome? Ja mislim da smo došli do kraja civilizacije, da je ovo trenutak kada treba da se stvara nova religija, nova umetnost, kraj umetnosti se isto bliži. Mislim da je potrebno da se stvaraju nove stvari. Zašto nema u ovim trenucima, u ovom vremenu više velikih imena, velikih genija? Zašto se ne rađaju više velikih genija? Doduše ima talentovanih ljudi, ali nema genijalnih. Došlo je dakle vreme da nismo sposobni da osiguramo sigurno tlo za prosto rađanje genija. Nemamo taj odnos, nemamo taj pristup, mi smo nekako neplodni, nespremni za to i veoma loše postavljene stvari ovdje, tako da mi se čini da smo civilizacija koja propada i koja mora da se spašava kroz neku novu veru, neku novu nadu, da li je to nauka, da li je to religija, da li je to umetnost. Vreme će pokazati, ja znam lično moj put, mogu da odredim, ali ja ne mogu da govorim u ime kompletnog naroda, znam šta bi meni odgovaralo, ali mi se čini da prosto ljudi će morati ozbiljnije da se pozabave, jer ovo neće voditi nikuda. Jako je teška naša civilizacija. Zamislite, ako bi neka buduća generacija postavila pitanje šta može da nauči od naše civilizacije. Recimo, ja sam mnogo mogla da saznam od Sumerana, Vavilonaca, Egipćana, antičke kulture, mislim Egipat, strašna magija, astrologija, tarot, donekle sve ono što ja posjedujem i što me interesuje upravo ima taj Egipat, tako da koliko su oni bili osvješćeni da u tim trenucima vladaju takvim znanjima, dok je to danas nama smešno, nepotrebno, netačno i ko zna šta sve još, ali mislim taj svijet manje vidljiv je meni uvijek bio privlačan. To upravo tarot i astrologija kao jedna nauka, posebno egzaktna nauka po mom mišljenju, koja zahtjeva znanje i matematike. Nije to uopšte neko proricanje i neka budalaština to što ljudi prave od svoje struke, nesposobnost i nestručnost, to nisam ja kriva, ali su se nekad svi ti filozofi, Platon i Aristotel, upravo edukovali i Pitagora, da ne kažem, gdje je bilo jako bitno znati i matematiku i muziku. To su sve znanje iz starog Egipta, a odakle će uzimati naše buduće generacije znanja? Da li opet od njih, jer mi ne znam šta smo ponudili. Ponudili smo očaj, ponudili smo vreme, velike krize i uvijek se govori o tome što je veća kriza, to je veći potencijal za filozofiju, pa dajte ljude onda se bavite, nije to samo na osnovu neke priče, ja sam za to da se stvarno vreme menja, a u suštini i godine prolazi i prolazi mladost, a ništa se još uvijek ne pomera. Ja nisam u tom smislu nezadovoljna, meni i itekako prija ova kriza da govorim i da se bavim tim stvarima, ali ne znam koliko će ljudi to da čuju. Prosto se mora odvajati stvarno od realnog, mora se odvajati osvješćenost od neosvješćenosti, dobro od zla. Mislim da se to izgubilo i da je došlo vreme. Mi ćemo uvijek ići unazad. Evo, ja sam prva osoba koja je nad tim starim znanjima skovala neko svoje vaspitanje, neku svoju kulturu. Nisam imala šta da vidim u svojoj okolini, to je neko moje mišljenje. Sad ja da kažem super smo kao narod, ja sam toliko od naše neke kulture, književnosti, umetnika naučila ništa. Sve ono što se zasniva kod mene to su uglavnom bile strane kulture i nije to što sam ja kriva, pa ne volim ono što je domaće, nego ja nemam šta tu da izaberem, nema šta tu da tražim, tako da velika nemačka kultura koja kasnije dobija Hitlera, tu smo imali, ja sam maturirala Baha, tako da velika nemačka kultura s takvim kompozitorima dobija kasnije Hitlera i velika ruska kultura, recimo Čajkovski i balet, koja kasnije dobija Putina. Mislim, i oni su se promenili, nismo samo mi, tako da sada kada se osvrnem, sada je Rusija poznata po ratu, Nemačka je poznata po tim strašnim stvarima u Drugom svjetskom ratu, ali za njih postoji neka velika kultura i niko o tome ne govori, nego se veliča recimo Putin, veličaju se ti neki ljudi koji nisu važni pomena, ali se zaboravilo odakle su veliki ljudi kao što je bio Gogol i tako dalje. Mislim, ta priča oko Ukrajine, mene to sve boli i tišti zato što bila su drugačija vremena kad su ljudi studirali klavir i išli u te čuvene konzervatorijume u Moskvi, to je tad bila SSR, nije bila uopšte sad ta podela. Tako da se treba na sve te cikluse naviknuti i svaka je kultura i svaka je zemlja pokazala da je sklona padu. Eto, pokazali su i Nemci, sad pokazuju Rusi. Ne znam samo šta se Srbi petlje u to da to hvale ili da nešto stoji iza tih reči koje su loše, iza politike koja je loša. I samo nam se vraća loše u smislu i nama vlada loša politika. A iza loše politike nema kulture i nema spremnosti da se preuzme stvar u svoje ruke, tako da kad bi bila neka stranka koja bi organizovala odbor za kulturu, ja bi bila najsretnija da se više ne pričaju priče o Putinu, o Kosovu. Ja znam da mi nismo se pomerili ni za malo se nismo pomerili od tih vremena 90-ih i pre mog rođenja i posle mene. I dalje je glavna tema Milošević i dalje je glavna tema Arkan, Ceca, iste su teme. Koliko god ima neke svesti i osvešćenosti, ljudima je najinteresantnije da pričaju o smeni vlasti ovdje, o pokojnom Đinđiću i tako dalje. Sve to bilo, sve to treba zaboraviti, to treba odstraniti kao kancer, pošto je taj kancer razbio ove naše bivše države i Crnu Goru gdje sam ja rođena. Tako da malo zaboraviti te priče, jer kad se ljudi previše udube u to, onda se dobiju jako pogrešne informacije i jako pokvarene, kao što je u pitanju Rusija i Srbija. Sve to nešto na što moja kultura ne počiva, ali nije dobronamerno stanje i kažem na ovo pitanje gde sam se ja ugledala, meni je i dalje Egipat, egipatska magija, egipatska filozofija, egipatska kultura najbliža, a kod nas, ne znam šta mi je blisko, Njegoš mi je bio najbliže moguće, a ovaj, eto i on nije dugo mogao da se bori i da se nosi, zamislite situaciju Njegoša u Crnoj Gori koji treba da posmatra Cetinje oko sebe i da se bavi krvnom osvetom i da ostavi tako velika filozofska dela, odnosno to nije samo poezija nego filozofija, i da sam Njegoš priprema čoveka za onostranost i da govori o tom mikrokosmosu. Međutim, on kao neko koji je bio svešteno lice, odnosno vladika, zašto on nije prihvatio biblijsku priču, nego je napisao Luču mikrokosmu? Zašto Njegoš nije prihvatio Adama i Evu i početak koji znamo iz Biblije? On kao vladika nije bio budala baš da prihvati religiju koja je nametnuta. On je napisao svoje i nekako svoje viđenje početka i stvaranja sveta. Tu mi je Njegoš najinteresantniji što se ponio baš kao filozof i kao Škorpija, onako neko koji ulazi u dubine, taj njegov vladar sa Pluton. Tako da meni najinteresantnija ličnost i nije se vodio sad tim nekim verujućim tradicionalnim pitanjima, iskočio je iz toga i to Crnogorci nisu znali i dan danas ne znaju da cene. Tako da ako imamo nešto, ne ceni se, a najgore što imamo to se ceni. Tako da ne znam šta će od nas neko da uči, izgleda da bi najbolje bilo da od nas Srba, Crnogoraca i kako se još dalje zovu, ali ja da kažem mi i Balkanci, da od nas ne treba ništa učiti kako ne treba. Eto, to je za neke poruka za buduće generacije, kad više ne budemo mi živi, nemojte raditi kao što smo mi, ni politički, ni kulturološki, jer ja nisam mazohista, po mom mišljenju, želeti da se dalje razvija civilizacija, da se mladi ljudi rađaju u ovakvom sistemu i da odgajamo svoju decu na pogrešan put, gde neće spasiti svoju dušu, jer telo je dosadno, propadljivo, svaki dan je potrebno raditi na svom telu. Svaki dan je, zamislite te dane gde čovjek zaista mora da se probudi, pa ima obroke, pa da plati račune, pa ga boli glava, pa mu telo propada, pa osjeća vremenom da mu nije dobro, pa mu misli lutaju, pa ima mentalnih nekih problema. Dakle, to je sve telo koje mi nosimo, koje je propadljivo, a ono što je najlepše, najzdravije, najčistije, to je duša, to se izgubilo, tako da mislim da samo ne treba raditi na taj način. I veliki mazohizam kad ljudi počnu da je potrebno imati, ne znam, što više dece, što više poroda. Ljudi, nemojte kažnjavati decu istim vašim grehovima vaših predaka. Mislim da ukoliko želimo dalje da rađamo, da se razvijemo, da onda to mora da ima neki viši nivo, jer želeti isti bol, istu nesposobnost i glupost svom detetu, to je baš mazohizam, iskreno. Pošto si pomenula magiju, pretpostavljam da veruješ u magiju, da magija postoji. Sve je magija. Kako, ajde da povežemo to, znači magija, odakle magija i kako ti stari narodi, da ne kažem primitivni, pošto kao u odnosu na današnje vreme, sve što je bilo ranije je, ne znam, primitivno i kao oni tad nisu imali... ne znam, Instagram i TikTok i šta već. To znači da su bili napredni. Pa to hoću te pitam, kako su tamo Sumeri, Egipćani, onda Vavilonci, Persijanci, kako su oni, Egipćani koji su sagradili te piramide i ostalo, kako su oni to mogli, a mi danas to ne možemo, šta je to što su oni imali, a mi nemamo, i da li su oni znali za magiju i verovali aktivno u magiju i primenjivali je. A danas, ajde, kao da nemate magije. Mislim, kada pogledaš svet, dokle smo došli. Taj jedan kamen tamo ne možemo da pomerimo sa tih piramida. Znači, naše dizalice idu do 100 tona nosivosti. Mi ne možemo taj kamen da pomerimo, ne možemo da proniknemo u to kako između tih kamenova ne možeš žilet da ubaciš, ko je to tesao, ko je to merio i ostalo. To su neka pitanja, dakle, ajmo direktno, dakle, konkretno na ta pitanja da odgovorimo kakva je to magija i šta je magija zapravo. Odakle je magija? To je nešto onostrano. Tako je, ono što je nevidljivo, ali što vrlo aktivno radi čoveka. Mi smo pod velikim uticajem magije, upravo mi ovdje, i najinteresantnije je da magija najbolje radi tamo gdje su ljudi nesvesni, jer mi nismo, evo upravo iz tog pitanja, da smo mi primitivni, magija je sad sve manja, nema je, apsolutno je ima i mi to ne znamo i onda se ne znamo ni odbraniti, jer nije samo potrebno slati magiju, nego zaštititi se, izvršiti odbranu. A Beograd i Srbija je pod velikim uticajem magije, prvo kroz ova nevremena, svi smo pogođeni magijom. Magija je sve, veštačko uzrokovano nevreme ili vreme. Magija je Instagram, društvene mreže. Magija je muzika, koncert, kič muzike, to je magija da se ispira mozak budalama koje će to da plate i da slušaju nekoga ko je polutrezven i ko tamo urliče neke falštonove. To je sve magija, ali loša magija. U Egiptu je bilo interesantnih i dobrih rituala i kada se pročita Egipatska knjiga mrtvih ili Egipatska magija, u kojoj je tačno bilo tih rituala gdje nije bilo potrebno da se ratuje na fizičkom nivou, nego na tom magijskom, gdje su stvari bile na većoj razini, gdje je njima astrologija bila potrebna da mogu da pročitaju ličnost. To je ono što ja sad trenutno radim, jer zaista svaka planeta može da očita situaciju našu, psihofizičku i kako se mi ophodimo, kako se ponašamo, napisano je, ali naši ljudi trenutno nisu svesni jer misle da su napredni. To je meni sad bilo najsmešnije u ovome, kao oni su zaostali, a mi smo napredni. Koliko su te kulture bile velike, da je njima bilo sve i u lepoti življenja i u mislećem životu, priprema za smrt, to samo sahranjivanje. Ne mora da znači da u to nužno ja verujem i da mi je, ali interesantno. Znači sahranjivanje njihov vrlo interesantan. Ali magija nema šta da se veruje ili ne, mi smo svi pod uticajem, pogotovo sada kažem ovo vrijeme političkih tih nesuglasica, to je sve magija koja se vrši od velikih ezoterika. Veliki ezoterici ne izlaze sad javno da vam kažu na televiziji dobar dan, ja radim magiju, ja ću sad da pogodim Crnogorce na sred Cetinja i posle ću im da ne znaju da razmišljaju i tako dalje. To nije tačno, veliki ezoterici se kriju i okupljaju se i svojim nekim i telepatskim konekcijama, ne moraju biti ni riječi, vrše ozbiljne rituale kako će neke stvari da promene od vremena do nečije svesti, do određene kulture, tako da i dalje smo po tim utjecajima, ali za sada rekla bih te lošije magije, odnosno crne magije. Ali ajde da kažemo prvo koja je to razlika, dakle crna magija, bela magija, šamanska, vlaška, ovdje nama poznata. Veoma poznata, nije da ja radim te vrste magije da bih znala na koji način funkcioniše, ali mislim da zaista vlaška magija loše utiče i da ima povratnu informaciju. Ja sam imala ljude koji su mi se javljali da su pod uticajem vlaške magije i da misle da je jako korisno to raditi, okretati nekom pamet, pomerati te neke granice, prisiljavati nekoga da vas, ne znam, na silu voli ili da sa vama na silu treba da ostvari bilo kakvu vrstu kontakta, tako da je to nemoguće. Magija naravno radi po principu emocija, tako da će da udari onoga koji je najslabiji u porodici i tekako će da utiče, ukoliko znate osobu, imate neki emotivni odnos, ali ukoliko ne, stvarno nema ničega, onda ne može baš na taj način da se utiče, ali je uvek magija povratna, to ne možete uraditi bez posljedica, ali interesantno da što ste manje u tome i što manje verujete, ne pogađa toliko. Ja mislim da u komunizmu komunisti nisu verovali u te stvari i ako su dobro, onda funkcionisali i održavali su te veze. Tako da za njih je to bila budalaština, ali ne kažem da se nije radilo, ali je teško bilo pogađati u tom trenutku, recimo Jugoslovene, ali vidjeli smo kad se raspala Jugoslavija da je to sve bilo pod tim uticajem, ali i samo ovdje je bilo gostovanja vezano za magiju, za šamanizme. Mislim da je to vrlo ismijano i zbog toga ljudi to shvataju pogrešno i netačno, zato što se to su se bile neke priče na nivou bajki ili crtanih filmova ili ne znam, onako dosta smiješno da ljudi ne veruju u to je ozbiljna stvar i ja bih ne samo odvojila šamanizam od vlaške magije, ma da ima dodirnih tačaka, to su ti rituali i posmatranje na osnovu intuicije, kada dobijete nečiju sliku, pa onda šaljete telepatske emocije, probate da uđete u auru te osobe i da je razoružate, da pošaljete određenu informaciju koju ona treba da primi, da prihvati ili da nešto popije, da se izvede određeni ritual sa određenim tekstom, to već znaju te žene kako to treba raditi. To je po meni hrabrost i zloupotreba viših sila i astralnih svetova Jer kada neko ne zna kako se to radi, onda nastaje problem u kompletnom sistemu i okruženju gdje je obavljen ritual. Ali to treba odvajati kad vidim da postoje ovi lovci koji napadaju razne sekte, razne sataniste. To treba odvajati od astrologije i od tih primitivnih priča da astrolozi rade crnu magiju. Jer evo ja ću pričati ono što ja znam i što ja radim. Ja se bavim astrologijom dugo, to sam kao filozof ušla jer me zaista interesovalo kako konstelacije planeta utiču na naš život. I to nema nikakve veze sa mađijanjem. Bilo je sagovornika koji smatraju da su ta znanja od demona ili ne znam kakvih bića. Ja mislim samo da Bog ostavlja zapise, ostavlja znanja. E sad nekom ostavi da iskomponuje veliko delo, jer Bog je govorio i kroz Mozarta. Interesantno je kroz kakve ljude je Bog komunicirao sa nama ljudima i ostavljao velika dela, recimo preko Mozarta. Neko bi rekao sa strane da je to bio čudan tip, alkoholičar, nebitan, rastrojen mentalno, ali je taj Mozart napisao sa 5 godina ili sa 7 važna dela koja danas na akademiji ljudi učeni teško mogu da osviraju tako lako, a on je to sa 7 godina. Tako da Bog je ostavljao važno znanje, između ostalog je to i astrologija. Meni bliža nego tarot i numerologija, ali moram priznati da ta polja u astrologiji ima ih 12. Svako polje ima svoju posebnu oblast, ne mora da ima planetu, ali može da ima vladara i vrši određene aspekte. Ja mislim da sam ja samo tumačila ono što je moguće u ovom materijalnom svetu pomoći sebi i pomoći drugima. I to nije mađijanje, nije bajanje, nije proricanje u smislu ta sada trebaš to i to. Čak se ne bavim ni proricanjem, bavim se analizom ličnosti, šta je čovjeku potrebno da shvati, gdje greši, gdje troši pogrešnu energiju, gdje da se usmeri najbolje, gdje mu planete najbolje odgovaraju, da li je to u sredini u kojoj živi ili u nekoj drugoj sredini. Mislim, ja imam strogo taj filozofski pristup, jer mene je uvijek zanimalo naše postojanje, naša prolaznost, smrt, dakle moj doktorat je baš u tom pravcu, jel? A tako da ne samo da je Schopenhauer, Sioran, Nietzsche i Kierkegaard da su oni patili, to su sve bliski ljudi s kojima ja komuniciram. Mi se svi dovikujemo kroz vekove i probamo odgonetnuti i ja samo moram biti zahvalna da imam dodatnu informaciju, a to je astrologija, da mogu znati da neki stepen predstavlja određeni problem ili određeni talenat. Tako da nisu ljudi nikad bili nezadovoljni na taj način kad sa mnom komuniciraju, ali uvijek imaju predrasudu kad mi se javi da li je to neka magija. To je analiza našeg života, materijalnog svijeta. E to je ono nevidljivo. Ja ne mogu da ti dokažem sad da Venera tebi donosi sutra neku devojku koja će se pojaviti, s kojom će živjeti srećno do kraja života. Znači nema dokaza, sem kad se dogodi, pa ti povežeš sa mojom analizom i kažeš ja što ona dobro radi. Ona nije dokaziva u tom smislu. To je jedna vrsta analize gdje se nekako može vidjeti taj sklop događaja. Ja se trudim da ne govorim ništa neprovereno, ali postoji to jedno znanje koje sam ja uzela po Miletu Duporu, recimo njegovo učenje o aspektima, njegovo učenje o planetama, i u početku sam ja shvatila da tu ima nekog smisla kad sam vidjela da to prati situaciju u kojoj ja živim i da tačno objašnjava zbog čega se meni nešto dešava ili ne dešava ili će se desiti, zbog čega imam neke blokade, ograničenja. A tako da rituali koji žele da naude nekom i moja analiza koja je filozofska, čak i psihološka, nema veze jedno sa drugim. Tako da recimo šamani rade preko prirode, preko životinja, oni se leče tako i to je njima u krvi. Stare civilizacije, Maje, Inke, njima je i danas njihovi preci se bave. Tako da u tim kulturama je to normalno, kod njih nema ta priča kao mi mađijamo, mi smo nenormalni, ja znam, imam strašno dobre prijatelje koji su šamani, dobro prijateljicu, tako da to je njima svakodnevnica. Nema tu neke priče o tome kao što naši ljudi govore šta ti to radiš, čime se baviš šamani. To je prosto čitav život jedno polubudno stanje. Oni su uvijek pospani, njima je san najvažniji. Tako da kad sam ja srela šamane koji su radili ozbiljne rituale, oni su uvijek imali opomenu, znanje, lečenje, spasenje preko snova. Tako da to sam preko njih uvijek saznala da su i snovi jako važni da bi objasnili neke stvari koje će se dogoditi narednog dana i da su uvijek slušali tu neku životinju koju svako od njih ima posebnu. Svaki šaman ima neku životinju za koju se veže i koja ga čuva u ovom materijalnom svetu. To može biti neko biće iz astrala, ali kažem to je u njihovoj kulturi, to njima nije čudno, ali našim ljudima baš onako bude čudno i onda je u pitanju da sam ne znam, neko je veštica zato što poznaje tarot, karte i tako dalje. Mislim da su to samo ozbiljna velika znanja koja mi nismo ovdje primili jer smo mi hrišćani. Dakle, kod nas je ta stara tradicija i odakle sam ja, Crna Gora pa i Srbija, kod nas je samo krivo to neobrazovanje osnovno zbog prihvatanja hrišćanstva i prihvatanje tih muka, odbacivanje svega onog što je filozofsko, što je radoznalo, što je lepo, što je sakriveno, a vrlo važno što će objasniti sve. Kod nas dolazi ta sumnja i to vrijeđanje nas koji, na što želimo da spoznamo iz te pogrešne tradicionalne religije, neću reći vere, jer ja sam verujuća, ali nisam religiozna u tom smislu. Kod mene je ta druga vrsta vere, filozofske vere, egzistencijalizam iznad svega. Ja stojim spram sveta i kod mene Bog nema ni ime ni sliku. On je tvorac svih nas i Isusa Hrista i Bude i ostali. To su sve proroci, to su sve ljudi koji su tražili izlaz iz patnje, pa i sam Isus Hrist. Ali to primanje tradicionalno hrišćanstvo je ovdje uništilo svaku potrebu da se mi možemo vratiti unazad pa da shvatimo i Egipat i Pitagoru i velike mislioce, smo mi primitivni. Govorim iz svoje okoline, odakle dolazim, veliki primitivizam, tako da ako crkva nešto odobri, to je u redu, ako ne odobri, to je pogrešno. I onda slušajući propale bivše, narkomane, robijaše koji onda uzimaju mantiju i uzimaju posao nekog vernika i čoveka koji može da sve kritikuje oko sebe, to utiče na naše ljude da onda posmatraju stvari preko njihovih reči, njihovih usta, tako da ukoliko me napadne neki monak da je astrologija đavolja stvar, da filozofija je protiv Boga, mislim svašta sam o njih čula, da je filozofija osnovni neprijatelj vere i religije, jedna velika glupost zato što je filozofija pre religije i naravno da su filozofska pitanja i religijska pitanja, samo što je religija odgovorila nesmotreno kroz Bibliju i ko se zadovolji time zadovoljio se, a ko ne želi da se zadovolji, ko želi da misli, ko želi da se pita, on je neprijatelj crkve. I uvijek je tako bilo. Neprijatelji crkve, to su đavoli, to su demoni. Tako da sva osuda i svo neznanje u našem sistemu, u našoj civilizaciji, pošto sam me pitao oko civilizacije, mi smo i dalje ti zaostali hrišćani koji neće da misle dalje od onoga što je napisano, ukoliko stranica, nametnuto ovdje, tako da dokle god budu oni krojili našu sudbinu, kulturu i vaspitanje, dotle će ljudi živjeti u strahu i u jednoj velikoj nepravdi. To je nepravda izvršena nad ljudima koji nešto žele da misle. Znači, crkva je neprijatelj mislećim ljudima, neprijatelj je da se stvori veliki umetnik. Mislim da ništa to nije. I ja to izjednačavam sa politikom, tako da koliko god svakodnevno se kritikuje predsjednik i govori se sve najgore o njemu, toliko izvolite kritikujte i crkvu, jer su se spojili da unište ono što sam malo pregovorila, da unište mogućnost da se rodi novi genije na ovom tlu i ako se neko rodi otići će odavde jer toliko je velikih mogućnosti, svijet je veliki, ja ne pripadam Srbiji i Crnoj Gori, ja nemam to nacionalno, mislim da pripadam u kosmosu, Bogu, božanstvu, da sam Božje bića, sad gde me je stvorio i zbog čega me tu stvorio to. Upravo probam astrologijom i da objasnim zašto me postavio negdje da mi ne odgovara i to ima smisla jer da me postavio negdje gdje mi odgovara onda ne bi bila u filozofiji nikad nego bi bila srećna, zadovoljna i šta me onda briga za filozofska pitanja. Ovako me to brine jer sam bila u najgorim mogućim uslovima, a uslovi su bili jako bolesni po tom pitanju da ženska osoba uopšte ima pravo da o nečemu misli, da želi ozbiljno da se bavi i danas vam ne vjeruju da ste u filozofiji ozbiljni nego se zezate ili nemate druga posla ili ste dokoni, pa eto tako to je za mladu žensku osobu ovdje neprihvatljivo i dugo je vremena trebalo mnogima, pa čak i mojim kolegama da shvate da to mene zaista brine. Nisam ja ušla u školski, u to sad ću da napišem seminarski rad, koji će neko da pročita i da ocjeni, mene to zaista brine. Govorim iz velike brige, a istovremeno je to briga o duši, a pošto se spomenje stalno ta briga, onda moram reći ko je tu sve neprijatelj. Može biti prvo porodica, pa okolina, pa politika, pa službe u određenoj državi i naravno crkva. Zato što sve ono čime se ja bavim, crkva o tome ne želi uopšte da sluša. I mene ne zanima što ne želi da sluša o tome, ali je ugradila ljudima pogrešan sistem, pogrešan kod mišljenja i zbog čega mi stradamo sa ovakvim pitanjima. Jer toliko ljudi meni šalje poruke, ali to je grešno, Bog će te kazniti zato što oni, crkva ih je naučila hrišćane da oni u ime Boga mogu da govore i da oni znaju stvarno šta Bog misli, koga će Bog da kazni, kako se Bog zove, koliko je dana živeo, šta je jeo. Veoma je to meni sumnjivo. Na kraju krajeva mi je i smiješno da Bog siđe među ljude i da ga osude i izmaltretiraju na takav način, zato što mislim da Bog je imao pametnije planovi, pametniji posao od toga da se bavi time, tako da i to verovanje da je sišao među ljude je isto interesantno. I meni to ništa ne staje na put. Meni ni jedan prorok ne staje na put, pogotovo ne Isus Hrist. Mislim da je to sve jako važno za čovečanstvo, ali oni koji su nastavili njihova učenja, oni su pogrešni. Ne samo učenje. Recimo, evo kažem budizam, oni nisu nastavili pogrešno učenje, oni su nastavili jedno odlično filozofsko učenje. To nije samo religija, odlično filozofsko učenje koje traži izlaz iz patnje, koji nudi interesantne knjige, interesantne spise i nikom nisu naudili da bi sproveli svoje učenja. Hrišćani jesu i od uvek su protiv istine. To je ono što je meni možda skandalozna izjava, ali hrišćani su protiv istine, da. Oni sve rade da se zataška istina i time se lako manipuliše, da. Dobro, Marks kaže opijum za narod. Da, mi smo prolazili kao, da kažemo, bića kroz neke faze, eto, ljudi koji su govorili o obliku zemlje su bili spaljivani na lomači, takođe u ime hrišćanstva se išlo u pohode, u krstaške ratove i ostalo. S druge strane, imali smo zloupotrebe, evo i ovde na ovim prostorima, kod nas su vođeni ratovi, gde su se koristili ti verski, kažemo, osjećaj ljudi i pripadnost različitih tih konfesija je iskorišćena da se ljudi zavade. To je moje pitanje. Gde je ljubav u hrišćanstvu? Agape, gde je? Napravili su razdor, podelu i mržnju. Eto, to je ono ishod koji ja vidim. Ali imali smo, evo, imamo i taj islamski isto faktor, gde su, ne znam, gde se na taj način zloupotrebljavala vera muslimana, da se govori da tamo gde se kaže da će nevernici goreti, da je to bukvalno bilo primenjivano, da su odsecane glave ljudima, takva zverstva su činjena, pa smo imali čak i tu islamsku državu gde su malo pa su javno ritualno ljudima odsecali glave pred kamerama, slali svetu poruku kao da i tako dalje. Znači tu imamo isto neverovatne zloupotrebe. Ali, ajde da vidimo ovo, znači, ovo što ti govoriš, mnogi ljudi će protumačiti sada da si ti zapravo u nekom new age-u, da ti ističeš taj individualizam. Šta su odlike individualizma, ako ne egoizam? Ja te sad pitam ovako, kao neki, ajde kažemo, advokat ove druge strane, u odnosu na tvoje mišljenje, i zašto mi ne bismo bili verni onome ko nas je stvorio, ko nas je Bog stvorio? Zašto ne bismo pratili njegove instrukcije, nego eto, tako smatrali sebe nekada i važnijim od Boga? Pa da, taj moj individualizam i egzistencijalizam upravo nije to najvažnija ja. I nije odvojeno od toga, od tvorca, od Boga tvorca. Upravo mislim da je ovo povezivanje bilo pogrešno i da je ono odvojilo od Boga tvorca. Tako da, ta ili odbrana ili pokušaj je propao, što znači da je to uspelo tako, pa zašto sam ja promenila vizuru i okrenula se ono ka sebi, što bi Kierkegaard rekao, zato što ovo nije dalo rezultate nikakve. Ljudi nikad nisu bili odaljeni ni od Boga, ni od vere, ni od duhovnosti. I onda u tom beznađu čovek mora da se okrenete o nekom svom putu. Nije da sam ničejanac u tom pravcu, ja nisam optimistična kao Niče da je kao Bog može nadvladati, jer mislim, ako je čovek stvorio Boga onako po sebi i nadeno mu te neke odlike, onda kao može i da pobedi Boga. To je interesantna ta borba i ta bitka. Nisam u tom smislu optimistična, kod mene ima taj interesantni pesimizam, ali taj povratak sebi, svojoj prirodi, svom biću, da čovek spozna zašto je čovek i zbog čega živi, jer smo se uklopili u taj sistem, društveni sistem povezivanja gde ljudi traže utočište jedni od drugih i kreću da se dele i da mrze. Dakle, te organizacije o kojima pričamo, da li je islam, da li je hrišćanstvo, Oni samo gledaju kako će da nekog drugog sa strane mrze ili da vrše podele. Kod mene to nema kao individualna ličnost koja je u filozofiji izabrala egzistencijalizam. Kod mene, opet ponavljam, Bog nema ime, nema sliku, ja ne mogu to da znam i po meni nije to saznatljivo. Tako da, znači, ja nisam hrabra, slobodna i u tom smislu nadobudna, baš suprotno ovo kako si rekao da smo, ta samostalnost hoće da se odalji, baš suprotno. Ja samo nisam toliko hrabra i slobodna da mogu da govorim u ime Boga i da smatram šta je on htio da kaže, po meni nesaznatljivo, daleko, ali to uopšte nije ni ateizam, niti neki egoizam, nego mislim da je odlika moje ličnosti i moje filozofske vjere skromnost. Upravo ta, da ja ne mogu da dokučim do kraja šta je Bog htio ovdje da poruči, mogu samo da se pitam zbog čega ja postojim, ali to je tragično, zar ne? Zašto pesimizam u mojoj filozofiji? Zato što je tragično živjeti, a ne znaš zašto si stvoren, ko si ti, zašto si čovjek. Ali na to može da se odgovori kroz život. Da ti tražiš zbog čega si stvoren, da samo to preispitivanje znači da nismo srećni. To je, mogu da se složim. To raste. Ali da neko kaže, evo, ja sam stvoren, na primjer, za porodicu. Da imam porodicu, da imam decu, da mi to bude smisao, ne znam, da... Neko će da kaže ja sam stvoren da budem vođa, neko će da kaže evo ja sam stvoren da budem bogat, neko će kaže ja sam stvoren da budem naučnik koji će da ostavi nešto iza sebe i tako dalje. Dela su važna, tako. Da, ali ako neko non stop pita zašto sam stvoren, moje neko polazno stanovište je da je on nesrećan i da on, zato što on luta. I zato, eto, neko može da kaže ja sam stvoren da živim onako kako je Bog rekao, kroz ono što je ostavio kroz Sveto pismo, na primjer. Kao što neki musliman ko će da kaže, kroz Kuran. Da. I tako dalje, i tako dalje. Pa to različiti smisao kod različitih ljudi. Nekome upravo to, Sveto pismo kako piše, tako živi. Svako će po svojoj veri da živi, svako će i da umre po svojoj veri. Moje neko mišljenje je da će smrt biti po veri. Kakva ti je bila, takva te smrt čeka, tako da moguće da za ateiste ima to ništavilo. Taj mrkli mrak iz kog se treba možda opet roditi i vratiti na zemlju da bi se dobili šans. Kako gledaš na to, izvini što te prekidam, da, na primjer, neki ljudi... koji su onako dosta, ajde kažemo, bili poznati u svetu i evo, na primjer, evo i ovdje kod nas, na primjer, evo, neko ko je sam sebe deklarisao, da ga ja sad ne prozivam, ali evo, Duško Vujošević, na primjer, poznati trener, sportski radnik i tako, on je, na primjer, rekao da je ateista, pa onda dosta nekih, ajde kažemo, profesora, koji su ipak akademski građani, koji imaju neki ugled u društvu i ostalo, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ima dosta tih ljudi koji smatraju da kada dođe smrt, da je to samo kraj filma. Isključen iz struje, kao neki uređaj koji isključimo iz struje i bacimo ga. Da, jedno plitko, površno i besmisleno gledanje. Zaista kad bi tako bilo, onda je besmislen kompletan naš život. Ali ajde, ateiste sam mogla u jednom trenutku da razumem više nego lažne vernike. To mi je gore čak, to mi je veći cinizam biti lažni vernik koji kao želi da se spasi, a u stvari sve radi protiv toga. Tako da jedna i druga strana mi nije privlačna, ali sam sretala ateiste koji ne mogu da spoznaju, vide da je problem u ovom svetu i ti ateisti koje sam ja upoznavala su vrlo inteligentni ljudi i dokle ih je doveo, da kažem, taj razum i to razmišljanje previše logično, previše razumno, da onda tu nema mesta za veru, jer ako ubacimo veru ili religiju moramo pomeriti malo razum, pomeriti to da sve želimo logično da shvatimo, ali ne može Bog tako da se shvata. Jer ne postoji ni pravi recept kako mi da shvatamo Boga. Mi smo niža bića, stvorena bića koja treba da se promuče u ovoj reinkarnaciji, šta god. Neko mislio smisao, lijep je imati porodicu, ostaviti velika dela, moguće je ostaviti velika dela, to mi je najprivlačnije zato što je potrebno za buduće. Naravno, šta je koji se budu rađali da imaju šta da zateknu, da se ne vraćaju u 3. vek pre nove ere, nego da možda imaju i sad nešto da čuju i da vide, ali kako smo krenuli dalje, mislim da su to velike besmislice u ljudskim životima. Jer što više želimo da postignemo, to je veća nesreća. Evo me opet na Artura Schopenhauera se vraćam. To je ta slepa volja. Ajde, živite bez slepe volje. Nije ni to moguće. Pa šta je onda moguće? Pa asketizam. Da li je moguće asketizam odbaciti sve u nekoj šumi i čekati smrt? Pa moguće. Da li je to srećno? Najmirnije. U stvari sreća bi bila po Arturu ili po budistima ili po meni mir, duševni mir. Jer svaki dan su nove želje, pa želim porodicu, pa želim da vladam, pa želim moć, pa želim novac, pa želim popularnost. Samo želim. I pošto su ove želje velike, ne može to sve da se ispuni, onda kreće depresija, onda kreće lutanje, neverovanje, verovanje, pogrešni uticaj, tako da ispade da će biti da je sreća duševni taj mir. Da li je to u nekoj džungli, u nekom manastiru, kod tibetanskih mudraca, gdje će da vas pripreme za smrt, moguće da je to rješenje, jer kao slepa volja će nas ubiti jer nama vlada upravo ta volja, taj nagon. Mi smo sve više žedni, nikako da se napijemo, to je interesantno gledište Artura Schopenhauera, ali ako se okrenemo o toj askeziji o kojoj on govorio, to bi trebalo zamisliti život na sljedeći način. Ne komuniciram ni sa kim, ne poznajem nikog da mi ne bi slali lošu energiju, ne radim ni sa kim jer ne mogu da radim, imam svoj pogled, ne ulazim u nijedan religijski manastir, ne ulazim u nijednu religiju, nisam pripadnik nijedne vere zato što mi to ne odgovara. Također ne radim posebno ništa, ali zapisujem svoje misli, odnosno bavim se filozofijom i ostavit ću to nekom, jer nije Artur pisao za sebe, pretpostavljam, nego da bismo ga mi danas studirali i bavili se njime, tako da na kraju kad se pogleda, umro je u miru, doživio je da ga shvate i da ga prihvate, zato što je imao jako loš i težak život. To je prvo što je zatekao, to su roditelji, je li tako, otac koji se ubio, majka koja ga nije prihvatila, koja se takmičila sa njim u smislu da je ona bolja spisateljica bila, međutim niko za nju ne zna, svi znaju da je ona majka Artura, a ne da je on sin. Nije tako. Tako da nije imao te velike nastavljače, njega su nastavljali i cijenili veliki ljudi kao što je bio, ne znam, Thomas Mann, Gete, Nietzsche i tako dalje. Da nije imao velike te nastavljače, ne bi niko znao za njega. Ali takvi daroviti ljudi nisu uspjeli u državnom sistemu, on nije mogao nikad da održi predavanja da ga Hegel nije izbacio na glavačke, odnosno Hegelovi fanovi i pristalice, tako da nije bilo mesta gdje je mogao da se snađe. I kada je shvatio da je sve protiv njega i da je sve pogrešno i da će jednog dana biti on priznat i prihvaćen, i to je došlo vrijeme. Međutim, više ga cene psiholozi nego filozofi, to moram da skrenem pažnju da naše kolege i dan danas nastavljaju Hegela i ove državne filozofe, a ove slobodne kao Nietzsche, Kierkegaard i Schopenhauer, to se manje se izrađuju ti radovi, žao mi, ali ja ću izrađivati, naravno to mi ne može niko zabraniti. Ali mislim, kad se vratim na Artura, on mi je najinteresantniji filozofski, to je taj beg od svega. A sad, ako pobegnemo od svega toga, da li je to sreća? Pa za većinu ljudi nije, to je dosadno, ali za pravog filozofa i mislioca nije dosadno, zato što imao šta da radi, njemu nije bio nijedan dan ispunjen dosadom. Prvo, to su bili jako obrazovani ljudi, Nietzsche i Schopenhauer, oni su znali i note i svirali instrumente, Nietzsche je jako dobro komponovao. Schopenhauer je znao flautu da svira, tako da to su bili dani gdje se svira, gdje se piše, gdje se problemi koji njega iznutra, to su ova pitanja koja si mi postavio. Sva ta velika pitanja našeg postojanja, nesreće, zašto patim, zašto sam ja rođen, da već sa 16 godina ne mogu da spavam, imam nesanicu, toliko brige i patnje, a ne želim da imam porod, ne želim ništa jer neću da nastavljam taj bol, nisam mazohista da mučim sopstveno dete, da isto prolazi. To je odgovor da se on osamio i uradio velika dela koja danas imamo da čitamo. Znači, ostavio je dela, a njegov život ovako nije bio interesantno, niti privlačan za većinu ljudi, to su pesimisti, ženomrsci, ne znam šta sve već nisu, ali za toga se krije jedna druga istina, tako da to su ljudi isto pogrešno osuđeni na Google, ja ne znam gdje su, u mojim očima nisu, ali na internetu pretpostavljam da jesu iz neznanja, opet ću reći. Tako da, po meni, kad se vratimo šta je sreća i šta je spoznaja, kao nekome ko ide ka tom individualnom, a ne udruženjima, rekla bih sloboda, i rekla bih duševni mir. Ono što je još interesantno, evo, setih se sada Stephena Hawkinga. Mm-hmm. Čoveka kome je sa 21 godinom dijagnostikovana bolest za koju je rečeno da će ga savladati za najviše 2-3 godine. On je živeo još 55 godina. I sad, ne možemo ući u njegov mozak, jeli, čovjek je i preminuo pre 5 godina, ali on je rekao da je ateista, da ne veruje u Boga, pa šta je onda to što je njemu produžilo život? Da li to greška nauke koja je precenila tu bolest ili podcenila njegov organizam, sposobnost njegovog organizma da se nosi sa tim, ili je to, da kažemo, Božji dar, da bi on ostao i da bi svoju misiju ispunio, jer je on ostavio dosta toga nauci. Tako je, upravo da se ispuni misija. Mi ne možemo da znamo ni po rođenju, ni po smrti. Mislim da nama nije dato da uopšte vladamo na taj način svojim životom. Mnogi su veliki ljudi želeli, hteli i verovali da to može tako da bude. Međutim, mislim da nama nije dato to i da imamo svi određenu misiju, nema šanse da može da se umre po nekom svom uverenju i nismo najvažniji u kosmosu, nismo najpametniji u kosmosu, mi smo automati kosmičkih sila, to je moje mišljenje i sve vlada sa nama, samo ne slobodna volja. Ja sam neko ko ne zastupa pretjerano slobodnu volju, tako reći nimalo. Možda ima tu i tamo osnovnih nekih izbora, koje ja uvijek dam najobičniji primjer, da ja sad pomerim ruku desno-levo, ali neki karmički ciklus i sudbina, to je predodređeno praktično, da kažem, u minuti i sve to zapisuje neko ko valjda misli da ima to neku poentu, odnosno da će čovjek na taj način da odradi misiju zato što nije zaslužio dok ne prođe sve ove misije, karmičke dugove, čvorove i terete tokom ovog života, da nije zaslužio taj neki večni spas. Da li je to raj, da li je to večno svetlo u koje ja verujem da treba otići bez ikakvog straha, o kome govore tibetanski budisti, odnosno tibetanska knjiga mrtvih. Dakle, to je jedna priprema koju su oni shvatili, oni žive po tom principu, mi nismo to još uvijek shvatili, nama je to daleko, mi smo na nivou raja i pakla i onda nam je pakao zamenilo se nekim lažima, istinama i tako dalje. Tako da mislim da čovjek tu ne može da odlučuje ništa i moje mišljenje te slobodne volje kao ja ću da živim ili ću da umrem. Prosto verovali ili ne, nekako je sumnjivo posmatrati tako plitko da smo mi stvoreni tako sami od sebe. Napravili su nas roditelji i onda se vodimo tim nekim životnim ciklusima jer smo mi tako izabrali. Vrlo je šokantno možda za neke ljude izjaviti da mi ništa od toga nismo birali i da ljudi koji su se stvorili kao najveći zločinci, najveće ubice ili najveći vernici, najveći sveci, da je to sve unapred zapisano i unapred predodređeno. I svaki taj stepen u astrologiji će nam reći da, recimo, osoba koja ima suicidne misli ili izvršila samoubistvo, da to nije mogla se spreći nikako, nikakvim terapijama, nikakvim pričama. To je u njima, to je nagon koji ih tera da spoznaju taj drugi svet. Ali mislim da je samoubistvo optimizam, po meni nije kukavičluk. Ne mislim na samoubistvo plitko, kao neko ima dugove pa će sada pobegne u neki drugi svijet da ga ne jure. Mislim na duhovno nezadovoljstvo gdje su ljudi patili pa su se ubijali. Bilo je to i među filozofima. To sam uvijek razumela, ali evo me kao Emil Sioran, nisam optimista u tom smislu zato što treba imati hrabrosti za to, a meni se čini da samoubistvo nije rješenje nego vraćanje na početni nivo. Time se samo negiralo sopstveno biće, ali ne i kompletan bol. Ne ovaj velšmerc u kom živimo, to ne možete nikad negirati, možete sebe i opet se rodite i opet isto, ako ne i gore. Ali po mom mišljenju ne odlučujemo mi ništa o tome i koliko god je taj naučnik zvučao interesantno i naučno i profesionalno, po meni ništa značajno u tom smislu vere i odnosa. I sve ono što je pričao o Bogu i o kosmosu, nije mi to bilo privlačno, nisam vidjela tu pretjeranu duhovnost, znači kao da je to zanemario, a nemoguće, svi smo rođeni sa dušom i sa duhom, samo možda tokom života zapustimo i gradimo neke karijere, tu je dosta promašeno, ne mogu ja da mu negiram znanja koje on ima, ja nemam naravno, ali taj odnos sa Bogom mu nije čist, nije logičan, netačan i nezdrav za nekoga, pogotovo što je on u toj situaciji, u toj bolesti živo, vrlo nezdravo da još na to sve i misli, da Bog ne postoji, mislim, ta negiranja, to mi je jako čudno jer svakodnevno smo u iskustvu da nas je neko stvorio, da ne možemo vladati tim nekim situacijama. Tako da ja nikad nisam razmišljala o postojanju Boga i o ateizmu, eto to je interesantno kao filozof, nikad, po meni je to od samog rođenja normalno, samo imam svoje granice i mislim da je to nespoznatljivo i da bogovi nisu obični ljudi koji su stvarali religije, nego da je to nešto više. To je ta informacija iz koje crpimo sve. Pa bilo šta danas da razgovaramo dolazi iza kaša hronike. To je moje verovanje, ali nisam u tom smislu nikad razmišljala da li postoji ili ne. Meni je to sasvim pri rođenju, od kad sam počela postavljati velika pitanja, normalno da Bog učestvuje u svemu tome, da. Inače, još jedan primer, pa ćemo tu negdje da privodimo kraj ovaj razgovor. U pitanju je poznati glumac Peter Sellers. Da. Čovek koji je živeo, ajde kažemo, blago rečeno nezdravim životom. Njemu je, on imao srčani udar, otišao je kod astrologa i mislim da je žensko bila ta astrološkinja, kako se danas to kaže, mada nikako ne prija uhu, nekako to ne ide, ali nebitno sad ta tema. Njemu je rečeno da on kako god da živi, da može da nastavi tako da živi, da će živeti 82 godine i da može da se prepusti, dakle, tom svom životu. On je u toku snimanja nekog dela, onog filma, franšize, Pink Panther, ko zna koji deo, je preminuo. Dobio je, odjednom je dobio, ne znam, 2 ili 3 infarkta i taj film je završen bez njega, on se tu bacuje samo onako kao neka sekvenca, sve u svemu, dakle, sa 55 godina je umro. Sad, tu se onda postavlja to pitanje. Astrolozi, njihove prognoze, uopšte gledanje dokle će neko da živi, da li je to nivo neke magije? Zašto ti to pitam? Zato što, evo, na primjer, Pedja Petković, koji nam je gost, on kaže da uvek izbegava da govori o tome kada ga neko pita kad će umreti. To je prvo. I drugo, kada, čak i kad vidi da je nekom kraj blizu, da mu ne kaže, nego da kaže da je čovek u velikoj opasnosti i da bi trebalo to i to da uradi. Ne kaže mu, ovde vidim tvoj kraj. To je najpošteniji pristup. Mi nismo bogovi, ne treba izigravati Boga. U tom smislu ja nikad nisam nikome. Mogu da vidim aspekt koji može da izazove veliki problem po cenu života. Kada je napadnuto sunce, sunce je naš život u karti, to je naš horoskopski znak. I kada se tu određeni aspekti desi ili loš kvadrat, vi stvarno imate, eto, nije to samo pravo, to je etički neki moment ljudski gde možete reći izbegavaj taj porok ili izbegava ovaj put, može nešto na putu da ti se desi. To mi je interesantno da kažem i dosta puta sam ljudima pomogla, ali da napišem godinu, to je, mislim, i Mozartu su pisali, ali je bilo dobri koji su pogodili, to je sad neki promašaj sa Peter Sellersom. Ima sigurno, mislim da je ja sad ne lutam toliko u astrologiji, ali mislim da može da se precizira godina apsolutno, bez ikakve greške. To je nepogrešivo kada podelite ti 12 polja i postavite sunce, vidite tačno koliko je nekome, da li je duže, kraće, zbog čega nastaje i kako nastaje, čak i to može. Ali ljudi koji su me pitali, mislim se, zaista to nije na meni da govorim. Ja mogu da kažem opasnosti, mogu da kažem šta može da učini tvoj život kvalitetnim i zdravijim, a sada da ćeš ti u 72. Niti ja želim da nosim tu odgovornost, jer ljudi povezuju našu priču i analizu s tim da sam ja to poželjela, da neko umre sa 72 ili 52. Ili kad im se kaže, mislim, ne daj Bože, lošija vez za dete ili tako nešto, kasnije vas optuže da ste im vi ubili ili dali neku lošu vest po kojoj, recimo, tumačite da njihovo dete nije za to i to, ili da ne treba da se seli to i to i kasnije, ili brak da nije dobar. Kasnije vas okrive da ste vi uticali loše pa im u braku ne ide, tako da treba obratiti pažnju s kim se radi i kako se radi. Ja ta najozbiljnija pitanja mogu samo sa ozbiljnim ljudima koji su u sličnoj struci kao ja da razgovaram i koji će da me razumaju, ali ovako najobičniji klijenti koji se jave samo mogućnosti, zašto su talentovani, šta da izbjegavaju, na šta zdravstvenog da obrate pažnju i koja im je svrha, gdje im je čvor, severni, gdje je južni. To je nešto na što obraćam pažnju. I eto, ako me neko, uglavnom su ljubavna pitanja uvek, da li je ovaj čovjek za mene ili ne, pa šta god vi rekli, one opet po svome rade, jel? Ali to prognoziranje smrti nisam hrabra da se upuštam u to, mogu samo sama sa sobom da razgovaram, da sebi gledam i prognoziram, ne bojim se sebe, ali ne želim običnim ljudima da naturam tu priču, zato što, znate šta, to je interesantno kad biste nekom rekli, neki čovjek me pitao kao da vidi dokad šta može, da kao ispuni svoju svrhu. To je najinteresantnije ne znati dokad živiš i živjeti svaki dan kao da je posljednji, baš u tom smislu da možda sutra već nećeš biti živ. Mislim se, nemoj mene pitati, nego svaki dan pogledaj i razmisli da ga provedeš najkvalitetnije što možeš. Jer ako ti ja sad kažem da umireš za 3 dana, ne znam šta ćeš stići baš posebno. Ali ima tih loših i dobrih aspekata, ali ne želim da tvrdim nikome baš to 8. polje i 4. Ne želim da pravim aspekte sa suncem kojim će govoriti o dužini, mislim da to nije na meni. A da li razgovaram sa nekim o tome ko se razume i da li su mi te teme privlačne? Jesu, ali to nije za svačije uši, naravno. Tako da vidim da ljude to najviše zanima. To je ta naša tragičnost, ne znamo do kad ćemo živjeti i ne znamo kad će nas zadesiti smrt, ali svaki dan živimo kao da smrt ne postoji, kao da se to dešava drugima i kao da smo večni. Eto, sve ovo što vidimo da su radili Rothschildovi, Rockefelleri, to je to ponašanje kao da nikad neće umreti. To je bila i kraljica Elizabeta. I stvarno su umrli, eto, to je, stvarno je umrla. Koliko god ljudi nisu verovali u to, možda ni ja ne vjerujem da će Mick Jagger da umre, ne želim da verujem, ali hoće sigurno, jel? Mislim, rock'n'roll neće nikad, ali oni hoće, tako da ta večna ideja je ostala, ja sam zahvalna na tim večnim idejama, rock'n'roll, filozofija, svi će ti filozofi proći, ali su ostavili važna i velika pitanja, ali ovo da se vratim na to o smrti, ja ne prognoziram, ali da volim time da se bavim i da mogu da vidim da li to može, može, da u astrologiji može. Kako da vide oni koje zanima, naravno ne kad će umreti, nego da vidimo kako će da žive. Jeste, kako da te pronađu. Naravno, mogu me pronaći na društvenim mrežama, ima tamo i moj mail, ima i moj kanal Nezavisni seminar za filozofiju i religiju, postojim naravno na Instagramu i na Facebooku kao Sanja Vlahović, tako da tu mogu da se konsultuju sa mnom i astrološki i filozofski i za moju knjigu na raznim temama, odnosno svi zajedno učestvujemo u tome za spasenje duši i što kvalitetniji život. Možda ne vidim ja isto i ljudi šta je sreća, pa možda ono što je za mene dobro, oni ne misle da je to interesantno, ali eto, ko želi da čuje savjet i da zajedno nešto shvatimo i ja shvatim kroz druge ljude i oni kroz mene, eto možemo da se konsultujemo preko društvenih mreža da vidimo kako najbolju verziju sebe postići. Da. Hvala ti, Sanja. Hvala tebi. Hvala vam, poštovani gledalci. Vi ste gledali Nauku i Misterije Balkan produkcije Balkaninfo. Prijatno.